Dobila sam pomoć od općine, znači za pokretanje biznisa. Razvojna agencija u svakom segmentu nas podržava, bilo da je kakav natječaj, bilo da je strani donator. Edukacije i poslovne prilike su uvijek tu i meni na dohvat ruke. Moj prvi proizvod je melem od Nevena i s tim sam krenula dalje. Moj život je promijenjen, pa mogu reći dosta. Prvenstveno znači financijska neovisnost je tu, dosta novih prijatelja, poznanstava i jednostavno sam život od mog obrta promijenio je sve nabolje. Prebacivanjem firme na mene, puno toga smo više ostvarili. Mnoge žene potičem da registriraju svoje biznise, jer čim registriraju biznis tada i postoje. I mnogo više će moći ostvariti putem evropskih fondova, putem općine nego one same.